Cića zima, duva vjetar, na manjači snijega metar. Debeo minus i snijeg do pasa ponukao nas je da posjetimo plato planine Manjače, da obiđemo mještene, da popričamo pokoju. Čim dođe smo mješteni Savanovića, rekoše nam da pamte i hladnije zime i dublju prtinu. Ništa ovo nije. Ušuškaj se, dobro pripremi hranu za stoku i nemaš brigu. Kaže jedan od najstarijih pastira na Manjači Dragomir Savanović, koji vam nikada neće reći koliko tačno ovaca ima. Sve je počelo još u ranom djetinjstvu, veli Dragomir. Žali za vremenima stari. Prešao sam svu Hrvatsku za vrijeme Tite. Onda se moglo? Onda se moglo i živjeti, i prolazilo se, mislim, jeftinije nego danas. Jedino ono sol što nas je koštalo za ovce, slučajno uvatili zima, nije ni bilo opasnije zima. I preživljavali smo i dobro smo prolazili. Prošli ste cijelu Hrvatsku, Sloveniju, Mađarsku? Sve živo, prošli smo sa ovcem. I bili smo i zaštićeni za vrijeme Tite. Išla je, to je bila vojna rezerva te ovce. Vuna išla za odijela, a meso išla za vojsku. A danas neće vune niko. Ima 5 tona, u mene nema, neće niko vune. Znači, džabe radi. Jagnjac su skoro i ona, uvijek ista cijena. 20 godina se kaže nije vidjela. Ima 20 godina, nije ima cijene nikakve, skoro. Ista cijena, stavno. Evo obnova, u mene od prošle godine, imam 3 godine, nisam i prošao. Ima i sad 20 komada tu za prodaju, samo i džabe ran. Dragomir, kažu, pastir, pravi pastir, nikad neće reći koliko ima ovaca, zašto? Sigurno. Kaže neki slučajno da bi se to pomaklo ili odmaklo ili šta ja znam, to rijede slučaj da kaže. Ima neko narodno vjerovanje? Ima nešto u tome. Ali vi se pastirskim poslom bavite puni 8 decenija i ne želite? Ne želim, stalno i volim. Volim, uvijek sam kod njih, volim i sve jedna kap kiše i snijega na me pala i dobro, hvala Bog, evo vidi. Evo vi danas snijeg na Manjači preko metar. Ima Boga, i ranimo i borimo se tako. Sin Bogu hvala posvetio se ovom poslu. Nema, svi radimo, u kući, što nas ima. Svi smo zaposleni, i unuk taj moj tu, on uči školu, ali čim je došao, obavezno moramo izaleti svi na posao. Svi imamo zaposlenice. Svi oko vaca? Svi oko vaca, janjaca imamo na sve strane, ima i svukut. Jedne tamo, jedne vamo, janjaca uvijek, ranimo janjaca, lučimo i tako. Dragomirov sin Mišo stočarstvom se kaže bavi ozbiljno. Ima nekoliko stotina ovaca i on nam reče da pamti i hladnije zime i veće snjegove. I putevi se kuca u drvo čiste redovno, tako da se hrana za stoku može na vrijeme dovesti. Teško da sat vremena bude, da ne bude neprohodno. Jel autobus prolazi prema Lucićima? Ne, dolazi tu do Savanovića, zato što je ovo ide do asfalta gore, pošto nije ovaj... Takav je dogovor, ja mislim, kad okopni onda ide do Gornje Lucića, čim snijeg pane ne ide, samo ide tu do... Uglavnom djeca mogu u školu? Pa idu da, ako ne mogu ja odvučem dole s traktorom do Vrbi, ako je klizavo pa ne može izaći autobus i tako, nije problem to nije. Uglavnom, čisti se ide redovno linija i sve. Metar snijega gotovo ovdje ima? Ima li metar? Pa ima, dosta, nek snimi tu upravo koloma. Ima jedno 70 cm, 80 otprilike. Ali pamtio mi hladnije zime i veće snjegove. Sve, daj viču da će biti još malo hladnoće. Spremni ste za sve to? Jasno. Kako je stanje sa vodom, ima vode? Ima vode, na to napunio sam rezervoare, baš prekriče. Javljaju niske temperature, javljaju minus 20. Jeste, pa napunio to ako je slučajno nestalo iz vodovoda da imam vodu. U zalihama? Da, u narmo, 100.000 litara tu otprilike. Porodicu Savanović ove hladne zimske dane posjetio i predsjednik gradskog parlamenta Zoran Talić. Bila je to prilika da se i sam uvjeri sa čim se sve susreću stočari na Manjači i zimi u ovim teškim uslovima, ali i uopšte. Mene je prije svega zadovoljstvo što je porodica Savanović danas primila u svom poljoprivrednom gazdinstvu da vidimo kako se, ajde kažemo, kako se oni bavaju sa stočarstvom i s čim se oni to suočavaju uopšte. Mislim da je ključan problem ovdje naravno i nabavka same hrane, ali također i na neki način i prodaja, jer imaju generalno problem sa samom prodajom, odnosno sa daljim plasmanom. I mislim da tu grad i Republika prije svega moraju zauzeti jasan stav po tom pitanju. Mi smo i pričali sa predstavnicima savjeta mjesne zajednice i sa mještanima unutar same mjesne zajednice Stričići, pa evo i ovdje u Lokvarima, da bi bilo dobro da se osposobi jedna dobra stočna pijaca. Oni imaju sada, ali da ima jasno i
ajde kažemo, neko normalno funkcionisanje, da se zna tačno kako i na koji način ona funkcioniše, po čijim ingerencijama, i da bi svi ovi poljoprivredni proizvođači mogli izlagati sve svoje, ajde kažemo, robu i sve ono što proizvedu. I na taj način bi bili sigurno zaštićeni i bili ravnopravni na tom nekom tržištu. Ovako, znači, prinuđeni su da ljudi dolaze sa njima, direktno razgovaraju i budu milosti, nemilosti, hoće li neko doći i razgovarati sa njima. Ono što je o čemu ste više puta govorila, evo ovdje ste pomenuli, ono što bi možda moglo biti rješenje, jesu i mljekomati. Pa naravno, to ono što stalno i pričam iz zadnjih par godina, i mislim da to je itekako dobar projekat. Međutim, taj projekat prije svega da bi zaživio mora se mijenjati neka određena zakonska rješenja od strane nadležnog ministarstva za poljoprivredu, i da bi građani Banja Luke dobili takve mljekomate, a sami oni koji proizvode mlijeko mogli bi biti bolje zaštićeni na taj način što bi daleko bolja bi bila cijena, a mi bi kao građani u Banja Luci imali domaći proizvod. Rekli ste i u dole u objektu mjesne zajednice, ali ovdje u razgovoru sa porodicom Savanović, i vi sami kao roditelj maloljetne djece biste više voljeli kupiti domaće mlijeko nego mlijeko koje dolazi iz nekih drugih zemalja. Naravno, to jeste smisao svega toga. S jedne strane, opet, oni stvaraju svoj neki financijsku korist, dobit, postaju održivo poljoprivredno gazdinstvo, njihove porodice ostaju na imanjima da radi, a na neki način porodice koji žive u gradu dobijaju domaće proizvode i svi su u tome lancu sretni. Bila je ovo prilika da se porazgovara sa predstavnicima mjesne zajednice, da se vidi kako život funkcioniše zimi. Zajedno su Talići, predstavnici mjesne zajednice Stričići, obišli i Kočićevo ognjište u namjeri da se vide štete koje su olujni vjetar u decembru i obimne snježne padavine načinile najvažnijem turističkom potencijalu Stričića i Manjače. Želja mi je bila da obiđemo mještane u mjesnoj zajednici Stričići, da porazgovaramo o problemima s kojima se suočavaju u zimskom periodu, šta je to što bi grad mogao da im pripomogne, da im olakša. Ajde kažemo sad u ovome trenutku ove snježne padavine koje, evo, sam ste rekli na početku, metar snijega, i da vidimo šta je to što bi trebalo da grade pripomogne. Ono što je meni bilo bitno da i sa predstavnicima savjeta mjesne zajednice i mjesne zajednice uopšte da porazgovaramo o nekim aktivnostima koje bi mogle biti dosta interesantne za razvoj i poljoprivrede i turizma na teritoriji mjesne zajednice Stričići, pa i uopšte i same Manjače. I ono što mi je drago, što sam vidio dosta sugestija, prijedloga, određenih ideja koje bi mogle biti interesantne za razvoj Manjače, i evo, ove njihove ideje, njihove inicijative koje se odnose za razvoj stočarstva i za razvoj turizma, sigurno ću i da delegiram nadležnim odjeljenjima i službama. Dobra je stvar da budemo uvijek prisutni među građanima, da razgovaramo sa njima, jer kažem opet, osjećaj jedan kada sjedite u kabinetu, dobijate određene prijedloge koji dolaze od strane savjeta mjesne zajednice i uopšte od mještana mjesne zajednice je jedna stvar, ali kad dođete na lice mjesta i kad vidite s čim se suočavaju, onda je to potpuno jedna druga dimenzija. Tako da ono što sam i na početku svoga mandata i kazao, da ću definitivno najviše biti prisutan na terenu, razgovarati sa mještanima i tražit ćemo najbolja rješenja za njih u njihovim mjesnim zajednicama. Razgovarali ste i sa predsjednikom savjeta mjesne zajednice Stričići, gospodinom Radom Božićem, ovdje na samom Kočićevom ognjištu. Čini se da se nekako većina tih i projekata mještana i njihovih želja i ambicija svodi baš na ovaj turistički kompleks koji se zove Kočićevo ognjište. Pa on je srce ovoga nekoga turističkog potencijala, i došao sam da obiđem Kočićevo ognjište, da vidimo šta je to što je zadnje olujno nevrijeme napravilo na teritoriji grada Banja Luka, i u razgovoru sa nadležnim odjeljenjem za kulturu grada Banja Luka dobio sam informaciju da će se krenuti sa sanacijom samoga objekta, i ono što je bitno da će i odjeljenje napraviti jedan ugovor sa Muzejom Republike Srpske zarad uređivanja samog interijera ovih objekata, i ono što isto također imam informaciju od strane gradske uprave da će se napraviti i donijeti se jedna odluka gdje će se dati na korištenje turističkoj organizaciji grada Banja Luka sa ovim kompleksom, i mislim da je to dobra stvar da imamo definitivno neko ko će da upravlja sa ovim kompleksom i na neki način da vodi računa o njemu. U savjetu mjesne zajednice Stričići kažu da su se obradovali posjeti prvog čovjeka gradskog parlamenta, što je u ovim teškim uslovima posjetio sela na platovu Manjače. Jeste, i drago nam je što je predsjednik skupštine izdvojio vremena i na ovom ružnom vremenu, ovakvom i snježnim padavnama, maltene i do metra, drago nam je što je došao i što smo razgovarali. Razgovarali smo upravo i u Kočićevom ognjištu i o potencijalu samome Kočićevog ognjišta u razvoju turizma na mjesnoj zajednici Stričići, to jest na Manjači našoj.
Bila je to prilika, kaže Rade Božić, da se progovori o Kočićevom ognjištu, da se progovori o ideji da Kočićevi dani potraju bar mjesec dana. Koliko bi to značilo mještanima, veli Božić. Kočićevo ognjište jest sam potencijal za razvoj seoskog turizma na samoj mjesnoj zajednici Čičići, to jeste da ono je ključno i od njega se treba krenuti, znači u pravcu razvijanja turizma na samoj mjesnoj zajednici Sričić i širi. Čuli smo neke ideje da bi Kočićevi dani mogli biti rješenje. Znači mjesec dana manifestacija posvećena Kočiću kako bi i mještani mogli iskoristiti taj mjesec dana da prodaju svoje proizvode. Pa jeste. I Kočićevi dan, znači kad bil da ne bude samo tri dana Kočićevog zbora, već da budu Kočićevi dan pa da to krene negdje mjesec dana pa da iz svih krajeva svijeta turisti nam dolaze tu i da mi sve svoje proizvode koje proizvodimo ovdje mogu plasirati i prodati, što se kaže, pred kuću. Propantan je podatak koji ste iznijeli ovdje u razgovoru da je nekih tri godine nakon što je krenula Guča, krenulo Kočićev zbor, da je tada maltene bilo isto posjetilaca i na Guči i na Kočićevom zboru, danas na Guči pola miliona, na Kočićevom zboru tek nekih 30.000 ljudi. Pa jeste, Guča je starija od Kočićevog zbora tri godine, a treći Kočićev zbor je imao 15.000, a Guča je negdje imala nekih 5-6. Guča sad ima negdje oko pola milijuna, Kočićev zbor od 30.000-50.000. Puno potencijala imaju Stričići i Manjača, dodaje Božić. Nedaleko odavde su Antonići. Ovaj kraj ima sve preduslove za izgradnju ski centra. Ta priča je aktuelna već nekoliko godina. Radi se o tome da Banja Luka imala skijalište na 30 km. Svi građani Banja Luke bi imali skijalište, znači ne bi se moralo ići na Vlašić, Kupres i Jahornu i tako dalje. Imali bi ovdje skijalište. Predlagali smo to i za kapitalne investicije grada Banja Luke. Razgovarali smo i sa udruženjem, skijaškim udruženjem Banja Luka, s gospodinom Skočićem. Razgovarali smo i s predsjednikom skupštine, obraćali smo i s gradonačelnikom, pa vidjet ćemo, ićemo u tom smjeru. A idući u smjeru Lokvara dolazimo do Planinarskog doma. Trenutno je to jedini objekat ove vrste na banjalučkom području. Tamo su i našu TV ekipu i predsjednika Banjalučke gradske skupštine dočekali planinari Manjači. Takvo gostoprimstvo se ne zaboravlja. Članovi Planinarskog društva Manjača primjer su i drugima. Kako se može? Kako je uz malo volje i entuzijazma sve moguće? Mi smo uspjeli sa svojim organizacijom da ga sredimo koliko smo mogli. Svi smo zadovoljni što se tiče, a hoćemo da sredimo krov, vidite sami da je propao. I trebamo ga da riješimo da voda ne ulazi u objekat, da ga sačuvamo jer je to naš objekat koji ostaje nama, našoj djeci, našim mlađima i treba da se što više novih članova učlanjujemo u planinarsko društvo i da ovo zaživi, ovi krajevi Manjače da zažive. Predraž, vi ste napravili veliki posao jednog malog planinarskog društva, neki 30-40 članova, na zadnjoj ekspediciji gotovo 200 ljudi. Jeste, bilo je 200 i nisu se svi odazvali, jako im je žao kad su gledali slike, zvali su me telefonom. U maju imamo našu akciju, bit će preko 400 ljudi, toliko imamo najave. Ono što je jako bitno, sam ovaj prostor, sve su staze markirane, sve planinarske staze su markirane i ono što je jako bitno, ušli ste u jedan projekat koji se zove Via Dinarica. Jesmo, sve staze su markirane i staza nije toliko teška, mogu svi i djeca i svi uzrasta da šetaju. Via Dinarica prolazi ovdje pored nas, igrom slučaja, to je nešto da nismo ni mi očekivali. Svi koji budu šetali, vozili se biciklom, ovdje mogu da svrate, bit će dobro došli, ugošćeni. Predraže, napravili ste veliki posao. Izvukli ste ljude iz grada, doveli ste ih na Manjaču da upoznaju turističke potencijale Manjače koji niz bliza nisu iskorišteni onako kako bi to trebalo biti. Da, jeste. Pola Banjalučana ne zna za Manjaču. Mnogi su došli pa su pitali šta je ovo, jel ovo postoji. I mi hoćemo još više da dovedemo ljudi. Hoćemo u zimskom periodu da napravimo za djecu malu da se sankaju, da dođu ovdje, da vide šta je ovo. Šteta da se ne iskoristi vaki predjeli i vaki krajevi. Ono što je još jako bitno napomenuti, predsjednik Skupštine grada Banja Luka Zoran Talić danas ovdje, imali ste priliku da mu kažete šta treba da uradite. Šta je prioritet? Prioritet je krov.
makar ovo prioritet, a ostalo ćemo mi da sredimo sami izmed sebe svojom voljom. Imamo želju i jak smo u tome. Via Dinarica prolazi upravo ovuda. Velika je to stvar za planinarsko društvo Manjača i za sam dom. Kaže nam to licencirani planinarski vodič u planinarskom društvu Kozara Aleksandar Svidić. Sam planinarski dom je uvršten na Via Dinariku, nalazi se na platformi Via Dinarike, nalazi se na negdje, pa ajmo reći, jednoj trećini Via Dinarika staze koja prolazi zelenom linijom koja hvata Banjalučku regiju. Strateški je položaj iz jednog prostog razloga, izuzetno je dobro povezan svom putnom komunikacijom, jako mu je dobro pričao, vidite i po ovom snijegu od pola metra mi bez problema smo došli, ima potencijal za razvoj svih avanturističkih sportova od pješačenja, sve popularnije discipline trail runninga, to je trčanja po šumskim stazama, brdskog biciklizma na svim nivoima od onog, kako ga zovu, cross country obilazak nekih sela makadama do onog najzahtjevnijeg, najekstremnijeg downhilla i free ride-a. Na to se morat vrat, do razvijanja vratimo ovakvim uslovima turno skijanja. Znači, možemo postati skijaški centar za neki malo drugi vid skijanja. Vratio bi se na taj sami biciklizam, nalazimo se na jednoj lokaciji koja je bila negdje početak, za koju planiramo da bude početak biciklističkog parka koji već postoji u dužini od 7 km na Krupju na Vrbasu. Inače, park je pripremljen sa 20 tehničkih elemenata za downhill i free ride vožnje bicikala. Znači start te staze bi bio upravo na ovom planinarskom domu. Znači, on je faktički jedna baza za raznorazne avanturističke sportove, idealan je, nalazi se na bukvalno, da čovjek bira gdje da postavi jedno takvo mjesto, postavio ga ovdje, jer tako je, vjerovatno i ljudi koji izgradili ovu školu znali su potencijal ovog mjesta, pa su zato tu izgradili. A ljudi koji su gradili školu, koji su u nju išli, koji su upravo ovdje učili prva slova i brojeve, sa nekom čudnom iskrom u očima gledaju kako objekat kojim se uopšte nije smiješila budućnost ponovo vaskrsava. Jedan od đaka ove škole je Zlatko Sladojević. Drago mu je, veli, što stara škola novu mladost proživljava. Meni je drago što je planinarsko društvo Manjača već pola škole dobrim dijelom renovirala. Pomijenili su vrata na svim prostorijima u ovoj polovini, posakli su prozore dole koji su bili polupani od vjetra, i tako da nam je sada ostao ovaj drugi dio mjesnoj zajednici i ostao nam je krov. Mi smo sa šumarijom razgovarali, koji su izrazili želju da nam pomognu i da nam dadnu građu za krov, a kako nam je danas naš predsjednik skupštine obećao, izrazio želju da imaju volju i da će nastojati da nam pomogne, da vidimo kako da riješimo crijep za školu i kako da riješimo limariju za odvod vode sa škole. Ja se nadam i vjerujem da ćemo mi u saradnji, znači sa građanima i u saradnji sa gradom, našim gradom i planinarsko društvo Manjača, da ćemo svi zajedno u saradnji uspjeti da iduću godinu, znači u ovo doba, da dođemo u potpuno renoviranu u školu, odnosno potpuno drugi objekat. Zlatko, išao si u ovu školu, bio si učenik, prorade emocije kada vidiš da ipak objekat u kojem si išao u školu, učio slova, učio brojeve, neće propasti, nego će objekat biti spašen od propadanja i imat će svoju funkciju. Pa evo, danas kad smo sjedili ovdje na ovom sastanku zajedno sa planinarskim društvom Manjača i sa našim predsjednikom skupštine, ja sam imao osjećaj kao prvi dan kad sam krenuo u prvi razred ove škole. I normalno da mi prorade emocije, ne samo zbog toga, nego ovu školu su pravili naši građani, moja baka, moj djet, moji rođaci i svi građani su zajedno, znači, donirali, radili su bez novca, zidali su, dovozili kamen, i tako da u svakom slučaju moraju proraditi emocije. Planinarski dom, kao što već rekao smo, obišao je prvi čovjek gradskog parlamenta Zoran Talić. Porazgovarao je sa rukovodstvom planinarskog društva Manjača. Uvjerio se i sam da su ljudi koji su poradili na tome da se ovaj objekat spasi veliki entuzijasti. Meni je drago kad vidim da ima toliko entuzijazma, želje i volje da se nešto napravi i stvori.
Ono što smo danas pričali sa predstavnicima planinarskog društva i Manjačeve ljudi i Kozara, znači u samom planinarskom domu ovdje u Lokvarima, je upravo objekat koji je za njih već manje više neuslovan zbog same dotrajalosti krova, pošto je to bio objekat koji su koristili sami školarci i đaci na području samoga Lokvara i već je neki sadnji, ja mislim i decenu da se ne koristi, da je već planinarski pretvoren u planinarski dom i međutim ima i problem samoga krova. Potencijal je ogroman u turističkom smislu, u turističkom potencijalu, kao što smo i pričali malo prije kad je u pitanju i Petar Kočića ognjište, tako i ovdje imate za razvoj i adrenalinskog avanturističkog turizma, sve to može se fino uvezati sa poljoprivredom i na neki način stvoriti jedan novi prihod i pokušati što više stanovništva zadržati na ovim podnebljima, a sigurno je ukoliko bi došlo do razvoja i turizma i poljoprivrede, mnogi bi se i odlučili da možda i vrate nova podneblja i da na neki način ugodno i žive. I nije samo planinarski dom u Lokvarima potencijal, tu su i markirane staze. Tu su staze za brdski biciklizam, šetanje, skijanje, sankanje. Ima Manjača takve potencijale da ih samo treba iskoristiti. Šteta je da ljudi odavde odlaze, u pojedinim zemljama zapadne Europe dušu bi dali za ovu ljepotu, za ovaj snijeg, za ova prostranstva, za ove visove i ove kotline. Ponekad je dovoljno samo malo dobre volje i znanja, putokazima vođeni.